Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici ovoga tjedna koja će biti vrlo zanimljiva jer imamo izuzetno zanimljive goste iz Bosne i Hercegovine. Za razliku od drugih televizija koji zamalo i modne mačke zovu da komentiraju izbore BiH, mi zovemo ljude, naše Hrvate, od ozdola. I oni imaju mnogo toga za reći, nažalost, na nacionalnoj televiziji premaro prostora, na privatnim televizijama koje su vrlo čudnovatim vlasništvima također premalo prostora. S nama u studiju Bujice je predsjednik Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine, čovjek koji je vrlo popularan u BiH, inače je i član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora i gradski vijećnik u Stocu, gospodin Nikola Raguš. Gospodine Raguš, dobroveče, dobrodošli u Bujicu. Dobroveče vama i našim gledateljima i hvala na pozivu. Vi ste iz Stoca? Da. Eto, Stanković je imao Slavena Raguža, ja imam Nikolu Raguža. A u čemu je razlika, vidjet ćete nešto kasnije. S nama je i moj dragi gost, koji je u ovom studiju bio, čini mi se, prije nekih 7 godina, ako se ne varam. I tada su izbori, kao što kaže on, bili povijesni i sada su. Situacija se promijenila u tu ruku da zapravo Hrvata, nažalost, ima sve manje, no nije to samo problem Hrvata u Bosni i Hercegovini, nego i u Hrvatskoj. Zadovoljstvo mi je pozdraviti dragog prijatelja, uglednog liječnika, člana predsjedništva HSP-a Bosne i Hercegovine i zastupnika u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke. Inače, najaktivnijeg zastupnika u toj skupštini, a čini mi se da je i u top 3 u cijeloj Bosni i Hercegovini u svim predstavničkim tijelima. Javio se 131 puta za raspravu u svom mandatu. Dame i gospodo, dr. Zvonko Jurišić. Doktore, dobrodošli iz Posušća. Dobro večer. Hvala vam na pozivu, gospodine Velimire. Pozdravljam vas i sve gledatelje vaše ove vrlo gledane emisije, a poglavito gledatelje u Bosni i Hercegovini. Na sramotu ovih šengenaca nisam dobio ni livanjski sir, nisam dobio ni pršut, ništa nisam dobio iz Hercegovine, jer naši Hrvati su diskriminirani i ne mogu preko granice prenijeti ništa što ti baba ili dida pošalju. To je sramota hrvatske politike o kojoj ćemo večeras također govoriti. Idemo sad na uvodni prilog koji je pripremila kolegica Andreja Jelena Barišić. Riječ je zapravo o jednom pogledu iz Zagreba na izbore u BiH. Znate kad su izbori u BiH? Ne. Znate li kad su izbori u BiH? Ne, ne, ne znamo. Ne, u nedjelju. Ja, znate kad su izbori u Bosni i Hercegovini? U nedjelju. Bravo, evo, nekako neko zna. Nezainteresiranost i slaba informiranost Zagrepčana o nedjeljnim izborima u BiH na najgori mogući način pokazuje dokle su nas dovele dosadašnje politike raznih hrvatskih vlada, čija je ustavna obveza voditi brigu o našim sunarodnjacima s druge strane Une i Save. Međutim, probriselska elita i takozvani zrinjevački kadar bave se uglavnom samima sobom. Predsjednikom Tuđmanom, u kojeg se Plenković, koji je pljuckao po njemu 10 godina i to sočno, sad zaklinje. Čujem da danas bilo čak i prostih riječi. Bruti sporki je kativi. Bruto, sporko, skifo. Puno sam fizički opasniji od Plenkovića. Nasuprot učestalih i destruktivnih svađa Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića, nacional-suverenistička oporba pokazuje iznimnu zabrinutost za sve teži položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Pozivamo sve pripadnike hrvatskog naroda koji imaju pravo sudjelovati u izborima u Bosni i Hercegovini, da se odazovu na izbore i pozivam ih da daju potporu kandidatima koje promovira i koje je iznjedrio Hrvatski narodni sabor. Domovinski pokret je, za razliku od svih drugih parlamentarnih političkih stranaka, danas osjetio potrebu sazvati izvanrednu presicu i poslati snažnu poruku našem narodu uoči nedjeljnih izbora. Svakih nekoliko godina uoči izbora poziva, kao što danas pozivamo, na zajedništvo, a onda nakon toga se zapravo suštinski, strateški za Hrvate u BiH ne dogodi ništa, osim što imamo nekoliko zatvorenih pogona i 1000 radnih mjesta manje. Je li to riječ o aluminiju ili riječ o zatvorenim gospodarstvima i manjim tvrtkama, apsolutno je nevažno. Jedino što je važno je kontinuitet te politike i s time moramo biti na čisto. Zastupnik Stipo Mlinarić još je sinoć simbolično s Vukovarskog vodotornja poslao odvažni apel hrvatskim sestrama i braći u Bosni i Hercegovini. Danas je vrijeme da se
kažemo svima Hrvatima da se ujedine, da izađu na izbore, da daju glas gospođi Borjani Krišto, da napokon počnu predstavljati Hrvate u Bosni i Hercegovini i da se bore za njihov opstanak, neko ko je izabran od hrvatskog naroda, a ne ko je izabran od bošnjačkog naroda, što je do sada bio slučaj. Mi smo svjesni da time biramo manje zlo za Hrvate. Pozivam ovim putem sve Hrvate od Posavine, od Srednje Bosne, od Hercegovine, a i Hrvate koji žive u Hrvatskoj, a imaju pravo glasa u BiH, da izađu na nedjeljne izbore. Zašto sam rekao da je riječ o manjem zlu? Lakši i bolji odabir nam je ta opcija u odnosu na gospodina Komšića ili gospodina Bakira Izetbegovića. Za lidera Domovinskog pokreta Ivana Penavu dvojbi nema. Andrej Plenković u ovom je trenutku ključni krivac za katastrofalan položaj Hrvata u susjednoj državi, koja pripada i hrvatskome narodu. Nastavit ćemo propadati, raseljavati svoj narod u BiH, slabiti položaj naše države u susjednoj nam državi. Tu stvar da bi riješili, mi moramo promijeniti ove ljude, kada i gdje, vrlo jednostavno, na parlamentarnim izborima u Hrvatskoj. Penava se s pravom pita kako Plenković uopće može pomoći Hrvatima u BiH kada u propast vodi i Hrvate iz Hrvatske. Doće to vrijeme, promijenit ćemo te stvari i onda ćemo oformiti politiku koja će donijeti našem narodu u BiH boljitak i jačanje pozicija. Ništa bolje od Plenkovića nije ni drugi zrinjevački đak, Zoran Milanović, koji je prije samo 10 godina kao SDP-ov predsjednik vlade žestoko podržavao notornog Željka Komšića i praktički ga doveo u poziciju s koje danas tlači Hrvate. Izgubit će Komšić i njegova družina koji parazitiraju na hrvatskom glasu. Iako Milanović u zadnje vrijeme vrlo oštro kritizira svog nekadašnjeg sarajevskog druga, jednako kritičan ipak nije prema banjalučkom satrapu Miloradu Dodiku. Rekli ste da gospodin Putin nije etnonacionalist, jel gospodin Dodik je etnonacionalist? Nije ni on. Jedan od glavnih inspiratora Milanovićeve pretjerane brige za interese takozvane Republike Srpske je kontroverzni Nino Raspudić, nezavisni zastupnik blizak Grmojinom mostu, ideološki nedefiniranoj stranci, čiji su čelnici prije samo nekoliko godina popisivali Hrvate iz BiH kako ne bi mogli glasovati u Metkoviću, a danas vode posve suprotnu politiku. Prvi drugi su gori od njega, puno. Alternativa Miloradu Dodiku je SDS, stranka ratnog zločinca Radovana Karadžića. On je sugovornik. U Bosni i Hercegovini vi morate s nekim surađivati. I da, on nije šovinist. I dok lijeva oporba u Hrvatskoj praktički drži fige Komšiću i sebi sličnima, dio lažne desne oporbe odrađuje posao korisnih idiota za Zorana Milanovića. Nasuprot svih njih, ali i Plenkovićeve politike služenja Briselu, jedino Domovinski pokret bez ikakvih rezervi i kompromisa vodi brigu o budućnosti našeg naroda u državi koja je sve nestabilnija. Gospodine Raguž, jeste imali kakva očekivanja od Zagreba u ovom novom izbornom valu, kada do sada, eto, samo par dana prije pokažu neki interes, malo koriste to dva predsjednika vlade i države za svoje nekakva prepucavanja osobna. S druge strane, tu je vrlo pozicija HSP-a BiH delikatna, a posebno sada kada ste zapravo prihvatili nastupiti zajednički sa Hrvatskim narodnim saborom, što je vrlo odgovorno, a doživljavali su vas kao najžešće kritičare politike HDZ-a BiH pa i HDZ-a u Hrvatskoj. Ovako, na početku, evo, pogledao sam ovaj vaš prilog i zaista želim se zahvaliti predsjedniku Domovinskog pokreta, gospodinu Penavi, na potpori i pozivu da se glasa za nas dole u Bosni i Hercegovini, odnosno za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. A isto tako želim spomenuti i zahvaliti se gospodinu Mlinariću Ćipi. U posljednje vrijeme sa njim sam se čuo dosta puta i vjerujte da me je jako ugodno iznenadio iz razloga toga što mi je, ne znam nija koliko puta, rekao Nikola, ako ikako mogu pomoći dole vama, bez ikakva strančarenja, odnosno bez
ikakvih skupljanja nekih političkih poena, ja sam na raspolaganju. Evo, ovim putem, ja sam to morao reći, ovaj put, zahvaljivam se i njemu. Gledajte, HSP je donio odluku da na ove izbore izađe u okviru stranaka Hrvatskog narodnog sabora, odnosno odluka je naša takva bila u sredinama gdje smatramo da nije ugrožen vitalni interes hrvatskog naroda. Tu izlazimo samostalno, dok za ostale razine izlazimo u okviru Hrvatskog narodnog sabora, odnosno u koaliciji sa strankama koje čine ta Hrvatski narodni sabor. Vi ste, oprostite, da. I kandidat za parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Da, da. Evo, da. Kandidat sam za parlament Federacije Bosne i Hercegovine i ovdje želim samo objasniti. Znači, HSP je dio projekta Hrvatskog narodnog sabora. I mi tu nismo ušli da bi nešto što kažu dole kod nas piličarili ili sitno ušičarili, a ne da bi nekoga vukli za rukav. Znači, mi sada imamo, kao što ste rekli vi na samom početku, povijesne izbore. Povijesne izbore gdje se Hrvati bore da opstanu kao politički narod, a i povijesne izbore gdje se borimo da nam ostane naša domovina, da opstane Bosna i Hercegovina. I HSP je pristupio odgovorno ovome i nastupili smo u ovom jednom zajedničkom projektu i očekujemo da ćemo imati jako dobar rezultat. Gospodine Jurišiću, ljudi zapravo govore da se teško živi, naravno i u Bosni i Hercegovini. Pričali smo i o tome kako je tamo minimalna plaća, ne znam, 3 i nešto tisuće kuna ako prevedemo iz konvertibilnih marki. Međutim, ljudi neki i hoće ostati, i mogu se obrazovati, i mogu živjeti, i mogu se boriti, bez obzira na svu težinu situacije, nije ni u Hrvatskoj lako. Evo, ja ću, dragi gledatelji, reći da je gospodin Jurišić zapravo jedan vrlo uspješan čovjek, doktor dentalne medicine. Ja mislim da ste vi oralni kirurg, jel' tako? A inače, ima 3 kćeri. Sad pazite, jedna kćerka je doktorica, također dentalne medicine, ona radi sa vama, isto kao i vaš sin. Druga kći je zaposlena kao liječnica, isto tako, na sveučilišnoj bolnici u Mostaru, ja mislim. To je supruga. To je supruga Tonka. Ona je specijalistica neurologije. Druga kći je pred specijalizacijom iz kardiologije. A još jedna kći je također na medicini. Svi ste doktori. Jesmo. Pa kako to? Kako nisu otišle u Irsku, u Njemačku? Kako su odlučile tu se obrazovati, učiti, završiti školu, raditi uz oca? Ovako, još otac oporbeni političar. Ja ću samo malo na ovo vaše prvo pitanje, pa ću preći na ovo ovdje. Predsjednik Nikola rekao da su ovo povijesni izbori. I svi na televiziji gledam, govore, vaši gosti u studiju, u otvorenom govore o povijesnim izborima. Ja sam bio gost kod vas prije 8 godina, rekli ste 7. Isto pred izbore. I tada sam govorio da su povijesni izbori. I tada smo za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, i ja sam glasao tada. Upravo sam imao jedan razgovor na Kupresu hotelu Adria Ski sa gospođom Borjanom Krišto, gdje sam obećao da će HSP podržati tada kandidata HDZ-a Bosne i Hercegovine, tada nije on bio kandidat HNS-a. I povijesni izbori su bili 2018. I povijesni izbori su i danas. Stalno povijesni. Ali mi tonemo svaki dan sve dublje i dublje. Jednim dijelom zbog pravno-političke situacije u Bosni i Hercegovini, a moram reći možda većim dijelom zbog politike Hrvata u Bosni i Hercegovini prema hrvatskom narodu, a i prema drugima. Pa ću navesti nekoliko onako primjera. Malo prije ste vi rekli, odnosno gospodin Penava je rekao, čini mi se, jeli, da je propao Aluminij u Mostaru. 930 ljudi. Penava je o tome govorio. Tako je. 930 ljudi ostalo bez posla. Niko nije pozvan na bilo kakav neki obimniji ili veći informativni razgovor što se tamo desilo.
Niko nije zato odgovarao. Nije nam zato kriva niti bošnjačka politika, niti srpska politika. Zato smo krivi isključivo bili mi Hrvati. Ima još situacija. Ovo što ste malo pre rekli, što nam mladi idu. Znači, mladi su slabo plaćeni. Znači, nemamo ni adekvatan odnos poslodavca prema mladim ljudima. Osjećaju se nesigurno. Znači, morate imati poštovanje prema uposleniku i morate ga dobro platiti, jer on vašu firmu drži. Malo prije sam vam rekao, jutro sam bio potišao na Inoj pumpi, benzinskoj pumpi. 3.500 kuna ukupno sa toplim obrokom prijevozom ljudi imaju plaću. Ko može preživjeti sa 3.500 kuna? A vidite, to je firma čerka Ine odavde iz Zagreba, koja je nedavno opljačkana za milijardu maraka. A ti ljudi dole koji rade, ne samo posluš, da bilo koje njihovo postaje... Želite reći da bi se INA, naravno DP traži da se ona vrati u hrvatsko vlasništvo, ali da bi se i kao hrvatska kompanija trebala brinuti malo jače i za Hrvate u Bosni i Hercegovini? Tako je, upravo to. Ovdje kaže imamo ustavnu obavezu se brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ovo je stvarno sada bila ljudska, poštena, iskrena namjera potpora čelnika Domovinskog pokreta prema Hrvatima Bosne i Hercegovine. Vidim ovdje su oni pozvali sve Hrvate koji žive u Hrvatskoj koji žive, a da ti Hrvati iziđu na izbore u Bosnu i Hercegovinu. Gledajte, ovo pitanje priča kako smo mi dole ugroženi, malo je ona i preuveličana. Nismo mi baš toliko ugroženi koliko se ovdje priča. I neću reći, nisam siguran da ljudi poznaju najbolje te političke i ustavne prilike u Bosni i Hercegovini. Možda ćemo malo o tome kasnije. Kažem, ova jedna iskrena potpora. Ovo situaciju u Bosni i Hercegovini, da nam ne bi drugi izabrali, riješimo vrlo jednostavno. Ma vrlo jednostavno. Samo ako postoji volja za to predsjednika vlade i cijelog vlade i predsjednika države. A to je da u Hrvatskoj, sam siguran, živi minimalno 200.000 ljudi koji su rođeni u Bosni i Hercegovini. Koji su rođeni. Svi ti ljudi imaju pravo glasa u Bosni i Hercegovini. Vi hoćete reći, umjesto da su se oni svađali, mogli su bolje medijski motivirati ljude za... Motivirati, a sad je naravno kasno. Motivirati ljude, pozvati, ne samo to, osigurati prijevoz i dnevnicu. Da odu ljudi u Bosni i Hercegovini. 1000 autobusa, po 50 ljudi. 50... A oni plaćaju Pupovcu i ovima da dolaze za njih ovdje glasati. A zato vam kažem, ako hoće, znači riješimo to za jedan dan, znači samo postoji dobra volja, 1 ili 2 eura, znači bolje je da nam daju pare za te namjene nego da za diple i gusle što nam daju, jeli, svake godine, ne znam, nije 25 milijuna kuna, da su te pare ili novce potrošili, pa nek nam ne daju za diple, preživit ćemo mi. Nek ne daju dipala. Pupovcu za novosti, nek daju Hrvatima. Nek ne daju Pupovcu za novosti. Znači, riješimo pitanje. Možemo utjecati na izbor i bošnjačkog člana predsjedništva. Vjerujte. Znači, moja čerka radi u Zagrebu, ima pravo glasa. Ona je državljanka Bosne i Hercegovine. Ona je rođena tamo. A takvih je sigurno u Hrvatskoj minimalno 200.000. Ali to nisam čuo. Ali ovdje sam čuo iskreno. Moli i Hrvate koji žive u Hrvatskoj da odu, da glasuju za hrvatske predstavnike u ovim raznim institucijama vlasti. Gospodine Raguš, pitao sam vas kako to sad od najžešćih kritičara politike BiH dođete do situacije da se ne izmotavate ko recimo vaš prezimenjak Raguš iz Republikanske stranke. On je na pitanje kod Stankovića jel za Željka Komšića ili Borjanu Krišto odgovorio, citiram, da će glasovati i da poziva ljude da glasuju po svojoj savjesti. Smatrate li da je to dobar odgovor ili vi nudite neki drugi odgovor? Gledajte, smatram da je ta odgovor jedan kukavički odgovor, tako da kažem, i da je to jedan odgovor bez bilo kakvog stava ili po naputku nekoga. Možda Ive Lučića? Pa, može biti, ja ne znam to. Gledajte, mi smo imali sjednicu predsjedništva HNS. Dogovoreno je da HDZ kao najjača stranka predlaže kandidata za hrvatskog člana predsjedništva. To je bila gospođa Borjana Krišto. HDZ je predložio, jer je to njih pripalo kao najveću stranku, mi smo to podržali. Znači vi ne podržavate Komšića, nego Borjanu Krišća, Krišta? Ne, ma mi jasno ovdje pozivamo hrvatski narod da podrži kandidata, odnosno kandidatkinju Hrvatskog narodnog sabora, gospođu Krištu. Mi ovdje ne pozivamo i mi nećemo reći našem narodu da glasa po savjesti. Da glasa po savjesti između Željka Komšića i Borjane Krišto. Pozivamo ovdje direktno i jasno
da se podrži kandidatkinja Hrvatskog narodnog sabora. I to je jedini ispravan. A zašto su evo republikanci izbjegli odgovor na to pitanje s jedne strane? I s druge strane, sjećam se one epizode za parlamentarne izbore u Hrvatskoj. To ljude kod nas zanima, a i dužni smo odgovor ljudima u BiH. General Glasnović je za samo nekoliko glasova koji su možda i pokradeni u Livnu izgubio parlamentarni mandat. Onda smo u parlamentu dobili ljude iz iseljeništva i Bosne i Hercegovine koji se uopće ne javljaju za riječ do dva dana prije izbora. Međutim, je li tu isto ta republikanska opcija imala neku negativnu ulogu? Što mislite? Gledajte, ja se ne želim puno baviti republikancima, ali odgovorit ću na to vaše pitanje. Ja republikance gledam kao jednu instant jednu populističku opciju koja se bavi nerealnom politikom. Republikanci su nastali, odnosno postali biti aktivni parlamentarni 2018. godine kad se dogodio jedan bunt, da kažem tako, generala, ljudi naši koji su u Zagrebu, a ne smiju doći u Bosnu i Hercegovinu. Znate, spomenut ću slobodno generala Miju Jelića, pa Darija Kordića i tako. I oni su gledali da se organiziraju na neki način. Sa njima su tu bila i ova Hrvatska zvona. I oni su trebali, imali su potrebu da pošalju neke određene poruke prema HDZ-u, BiH i izaće na izbore. Da bi izašli na izbore, njima je trebao politički subjekt. I kako republikanci nisu imali ni jednog vijećnika, ni zastupnika na području čitave Bosne i Hercegovine, oni su uzeli njih. I oni su za njih odradili vrhunsku kampanju. Vi pitajte, molim vas, ako imate kontakt sa generalom, evo, da mi ne zamjerim, Miljom Jelićem, javili se njemu iko od tih republikanaca danas? Oni su sve te ljude prevarili, te naše legende. Što se tiče generala Glasnovića, general Glasnović je 2018. godine jako aktivan bio u kampanji hrvatskih republikanaca. Ja se sjećam njegovih tribina dole u Kosači i sve. Kad se general Glasnović kandidirao za Hrvatski sabor, znate komu se suprotstavio? Republikanci. Sa listom koja je taman toliko ukrala. E tako su oni vratili našoj legendi. Koji je... A ko je stajao iza njih u Hrvatskoj politički? Pa stajao je Most. Znači, to je bila lista Mosta koju je nosio Slaven Raguž, predsjednikovi republikanaca. Ali vas čudi ta situacija gdje recimo Most iz stranke koja je prije 8 godina, kad je ministar bio Orepić i kad su imali ljude koji su neki otišli od njih, oni su popisivali ljude, zapravo je to po mom mišljenju rasistički, iz Bosne i Hercegovine Hrvate, da ne mogu glasovati u Metkoviću, da. A sada su se preokrenuli za 180 stupnjeva. Naravno da mi je to nerealno. Ja se sjećam toga. Ja živim u Stocu pa znamo da jako dobro šta se dole događalo. Samo da se molim vas da se vratim sekundu. Znači, general Glasnović gubi izbore za 10 glasova koje su mu uzeli ti republikanci, a omogućuju da 3 zastupnika idu iz HDZ-a Bosne i Hercegovine u Sabor Republike Hrvatske. Operacija Lučić. I gospode Jurišiću, prije evo nego krenemo na druge stvari, mi smo, evo javili su mi iz režije, dobili jednu fotografiju u zadnji trenutak, jednu paparaco fotografiju. Reći ću radi zaštite identiteta onih koji su je snimili, da je nastala prije par mjeseci na području Hercegovina. Zbog medijske cenzure nije objavljena. Režija, da vidimo sada čelnika HDZ-a 1990. Iliju Cvitanovića, znate s kim? Čiribu, Čiriba. Evo ga sa Željkom Komšićem na pregovorima u jednom restoranu. Dajte da vidimo i ljeto. Ovo je lijevo. Tko, gospodine Jurišić? To je Ilija Cvitanović. Da, a ovo desno je... Željko Komšić. Ja. Popularni Sejdo. E kako, odakle oni zajedno? Šta je ovo? Kako vi ovo komentirate? Evo samo ću vam kratko reći. Znači, jednom licemjerstvu gospodina Ilije Cvitanovića koji često puta govori o nacionalnim interesima Hrvata, da ih nikada neće izdati,
da jako osuđuje pojavu u Bosni i Hercegovini da se ljudi igraju sa nacionalnim predznakom, prije svega na, misli tu i na zastupnika, odnosno izlasanika u Dom naroda iz Goražda, gospodina Edina Fejzića, koji se deklarira kao Hrvat i kao takav je u klubu Hrvata u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Na ovim zadnjim izborima Dom naroda, izlasanici Doma naroda biraju izlasanike ili delegate u Dom naroda Bosne i Hercegovine. Za svakoga izlasanika u Dom naroda Bosne i Hercegovine potrebne su tri ruke od ovih izlasanika iz Federacije. HDZ Bosne i Hercegovine ima 13 izlasanika u Domu naroda, pa je imao jednu ruku viška, ali uvijek je HDZ u Bosni i Hercegovine pri ruci i glasao je za njih kako je trebalo i zastupnik stranke Laborista iz Velike Kladuše. To je zastupnik Fikreta Abdića. Oni su uvijek sa HDZ-om bili dobrim odnosima, jer prije u taj Dom naroda ulazila gospođa Elvira, čerka od... Ex-Abdić. Tako je, Abdića. I ona je glasala u klubu HDZ. A ovaj Edin Fejzić, on je u biti često puta, kako u Goraždu ima 22 ili 28 Hrvata, i da Goraždu ne bi trebalo pripasti hrvatsko mjesto u Domu naroda, ali on nažalost pripada. I tu je jako glasan gospodin Cvitanović, ali kad je trebalo da se njega podrži za Dom naroda Bosne i Hercegovine, jer on je već imao dvije ruke, sigurno, jednu od gospođe, od biti Fikretovoga zastupnika, izlasanika, a drugu je imao od jednog izlasanika HDZ-a. Trebala mu je treća ruka. I on je upravo tražio treću ruku od gospodina Fejzića i davao mu je, nudio mu je određene benefite. Ja sam se pretpolazio... Kakve benefite? Pa financijske. Uh-huh. Financijske benefite, da budemo vrlo jasno. Jer u prethodnom sazivu Doma naroda izlasanik iz HDZ-a u Bosni i Hercegovini, neću govoriti ko ima i prezime, ko je isto tako mu je ruku za prolazak dao gospodin Fejzić, isto tako je trebao dobiti neke financijske benefite, pa je izigran bio. I ovog puta nije htio podržati gospodina Cvitanovića za Dom naroda. S jedne strane osuđujete tu pojavu. Jako ste ljuti na to. Borit ćete se svim snagama u parlamentu ako prođete. Ali s druge strane, kad vam treba ruka, da biste ostvarili svoj osobni interes, došli u Dom naroda i imali mjesečna primanja između 6 i 7 tisuća konvertibilnih maraka, što je na razini negdje 25 do 30 tisuća kuna, tada može vas podržati taj ilegalni Hrvat iz Goražda, jer on je tada dobar i da vam je potporu. Znači, to je jedno licemjerstvo, i ja osuđujem zloupotrebu nacionalnog predznaka, ali nismo ni mi uvijek ono što kaže cvijeće ili nevini po tom pitanju. Mi imamo sad aktuelnu jednu situaciju gdje imamo u Mostaru ministra zdravstva koji je u vladi Hercegovačko-neretvanske županije. On je Hrvat. Jedan iskusni, ugledni doktor. On je Hrvat. Ali kad ode u parlament u Sarajevo, gore je Srbin. Znači mi zajedno sjedili smo izbore. I mi šaramo, tako je. Dobro, ne mi, ali... Prema tome, ne možemo mi uvijek kriviti neku drugu stranu, jer imamo i mi pri sebi i tekako grijeha, pa to treba na neki način iznivelirati. I ovo što ste rekli, evo, i takve stvari, znači mi nećemo Komšića, neće ovo, ali se ipak nađete s njim na nekoj kavici, vidim da je po garderobi neko ljetno vrijeme, jeli da biste u slučaju, ako vam ne prođe nešto što ste vamo mislili, jeli da to riješite sa DF-om i sa gospodinom Komšićem. Ja kažem, najveći uspjeh, znači uspjeh ili kadrovski uspjeh gospodina Ilije Cvitanovića, to što je zaposlio svoju suprugu, znači možemo slobodno reći u Elektroprivredu Hrvatske zajednice Herceg Bosne. I, kako je to moguće bez HDZ-a BiH? Ne, to je njemu riješeno tamo. On je ukrao, to će možda bolje Nikola reći, on je nama ukrao glasove, mi smo išli 2018. zajedno na izbore, znači pokrao naše glasove, odnio i gospodinu Čoviću, s njim dogovorio određene relacije, određene benefite, a jedan od tih benefita je zapošljenje njegove žene bez natječaja i zapošljenje glavnog tajnika HDZ-a 90, isto tako upravo Elektroprivrede. To su njegovi najveći i najbolji kadrovski uspjesi. Gospodine Raguž, kad već spominjemo gospodina Čovića,
Kako vi gledate na te odlaske, na proslave dana takozvane Republike Srpske, odlaske kod Vučića za kojeg, evo, sad čujemo Plenkovića odjedanput zbog Ukrajine i Rusije, kaže neće se Srbija tako lako u Europsku uniju. Sad se razmišlja o blokadi pristupnih pregovora. Ali zbog čega se Plenković ili Milanović ne zalažu za tu blokadu ili se nisu zalagali, jer je Milanović bio premijer prije, nema tu razlike, a da je na stolu pozicija Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Ne možete kršiti prava, ne može, mislim, isto je oštro i prema Sarajevu, prema Bakiru Izetbegoviću, nemam ja to problem reći. Ali evo, ja vas sad prvo pitam za Dodika, pitat ću vas ja i za ove druge. Gledajte, što se tiče odlaska gospodina Čovića u Banja Luku, mi smo to osudili, mi smo i poslali priopćenja, mi smo to rekli i na sjednici Hrvatskog narodnog sabora. Znači, HSP je bio izričito protiv toga. Što se tiče odlaska, čini mi se da ste me pitali, ovoga predsjednika Milanovića. Milanović je išao u Laktaše, da. I izjava predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića da nama Dodik dole nije problem, niti nam je problem politika Srba. Ja se sa tim ne bi složio apsolutno iz razloga toga. Vidite koji mi imamo problem oko izbora legitimnog člana predsjedništva u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, Hrvata. Znači, jedan od predloga HSP-a Bosne i Hercegovine na HNS-u je bio taj da se članovi predsjedništva biraju indirektno. Pa evo ovdje da objasnim ovaj... Znači, imate rješenje? Da, imamo rješenje. Znači, da se biraju indirektno. To je način da se članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine biraju u parlamentu Bosne i Hercegovine. Tu imamo, znači, zastupnike koji su prošli izborni proces, imaju određeni legitimitet i među njima biramo članove predsjedništva, a njih kasnije potvrdi Dom naroda. Znate ko je protiv toga? Milorad Dodik. Je li se boji da ne bi njegovi tamo njega srušili? Ma ne, ne bi njega srušili. Nema on sad tim problem. Ali Hrvati, on već ako želi i ako govori da treba pomoć Hrvatima, manje i pomaže. Zašto ne podrži indirektan taj prijedlog? I tada mi sigurno ne bi imali problem Komšića. Tada bi završili priču sa Komšićem. I Dodik je protiv toga. Znači njemu zapravo u prevodu odgovara podgrijavanje situacije radi čisto desetih stvari. Pa da. Znači, želim samo reći, znači, ova izjava što je rekao predsjednik Milanović, da on nama nije problem. On nama jest problem. Gledajte, Bosna i Hercegovina je zajednica takva da svak sa svakim treba sjediti i razgovarati. Dole žive Hrvati, Bošnjaci, Srbi, ostali. I moramo razgovarati. Ali evo, ja vam kažem, Dodik, ako nama želi pomoć, indirektan izbor za člana predsjedništva ih prihvati i mi smo završili našu priču što se tiče izbora člana, legitimnog člana predsjedništva. A kako će, dragi gledatelji, Hrvatima pomoći ovakav lik? Pogledajte, evo, jedan žiri Bujice, Bujica tima je pogledao hrpu izjava Milorada Dodika usmjerenih protiv hrvatskog naroda. Teško je zaista bilo izabrati nekakvih 5-6 najgorih, pa smo se potrudili, pa pogledajte. Sada sam odrastao čovjek i nemam onaj panični strah odakle će ustaše naići. Kako su me strašili ovdje u mom Potkozari i Kozari, sada imam neodoljivu želju da stanem pred njih i da im kažem sve što mislim o njima. Da kažem da je taj NATO agresor, nije mu bilo dovoljno što je podržao Oluju i izbacio iz Hrvatske 200.000 Srba, nego je morao da proširi svoju agresiju ovdje na Srbiju. Pobili ste nas samo zato što smo bili Srbi, zato što smo vjerovali u našeg Boga, zato što pišemo ćirilicu. Kako su ustaše u džak gdje su stavljali našu djecu, stavljali mačku ili dvije, zavezali taj džak i bacili u Savu. Svi znaju da je, recimo, Gotovina bio presuđen prvobitnom presudom i da je kasnije oslobođen. Mnogo špekulacija o svemu tome ima, zašto se to upravo tako desilo. Za ured u srpskom narodu prije nekoliko godina istaknuta je ustaška tabla koja je pozivala na ponovno ubijanje. Kada ćete platiti odštetu Hrvatima iz Manjače? Iz? Manjače, logorašima.
Ne znam o kakvoj ošteti pričati. O ratnoj ošteti? Nema ratne ošteti. A što je s otetom hrvatskom imovinom iz Posavine i Banja Luke? Nikakve ratne oštete nema zato. Moramo da krenemo. Evo, rekli su 95. da Zagreb treba bombardirati. Dakle, kako se vi danas me pokažete da ima ta presuda za ratne oštete, ja ću spreman da pričam, ali nemate te dokaze i nemojte da to iznosite kad ne postoji. Imate još neko pitanje? Kada ćete početi snimati film o Jasenovcu? To je sa lažima da su Srbi ubijeni 800.000 njih. Radi se na tom pitanju. Mislim da je dobro da snimi film o Jasenovcu i da se da jedan umjetnički dokumentarni pristup tom događaju. Mislim da će to koristiti svima. Hvala lijepo. Zaista je deplasirano govoriti o prijateljstvu s ovakvim Nitkovom. No dobro. Gospodine Raguš, kako uopće Hrvati na području, okupiranom području Bosne i Hercegovine, to je takozvana Republika Srpska, mogu računati na opstanak i normalan život kada tu paradržavnu tvorevinu vode ovakvi velikosrbi? Mi pravaši ne volimo reći Republika Srpska. Mi uvijek kažemo manji entitet ili RS. Ali evo da gledatelji razumiju, rećemo Republika Srpska, iako nam je to teško. Gledajte, položaj Hrvata u Republici Srpskoj je jako težak. Znači, ja to često puta spomenem. Prije rata nas je tamo živjelo preko 200.000, a danas nas na tom području ima negdje oko 5.000 i tu se većinom radi o starcima. Znači, položaj je jako težak. Hrvati pa skoro da i nemaju nikakva prava, na što nas često upozori i naš uzoriti biskup Komarica. Evo, gledao sam vaš prilog i Hrvatska stranka prava je dosta puta u svojim priopćenjima osudila razno razne izjave Milorada Dodika. Ja ovo gledam i sada kako sjest surađiva sa čovjekom koji kaže da je na Blajburgu trebalo sve pobiti, a one koji su ostali, znači na Blajburgu, žene, djecu i razoružane vojnike, da je trebalo pobiti. Da je trebalo one što su ostali živi naći poslije pa i ubiti. Kako razgovara sa čovjekom koji kaže da je u Jasenovcu pobijeno 800.000 Srba, koji kaže za Republiku Hrvatsku da je genocidna država? Prava pitanja. Gospodine Jurišiću, što vi o tome mislite? Evo, vidjeli smo vas i na mnogim obilježavanjima od onog povodom obljetnice ubojstva Ante Paradžika, Blaža Kraljevića, obitelji Ševo. Izgleda da je UDBA i dalje i ta duboka država veliki problem Bosne i Hercegovine. Pa dobro ste to rekli. Ja ću se samo malo vratiti na ovaj dio ovdje pitanja. Gledajući vaše goste ovdje i gledajući goste na javnoj televiziji, Hrvatskoj televiziji, kad pričaju o pravima Hrvata i konstitutivnosti Hrvata, i o Ustavu, i Daytonskom sporazumu. Niko nije spomenuo nikada, ni u jednoj emisiji, pa ni predsjednik države, pa ni predsjednik vlade, o pravima Hrvata u Republici Srpskoj. Mi cijelo vrijeme govorimo, i protiv sam toga, da nam Bošnjaci biraju naše predstavnike u parlamente, u predsjedništvo i tako dalje. Pa se ja pitam ovdje i njih pitam, i gospodina Lučića kojega sam gledao neko večer odbor, ko nam bira u predstavnička tijela Hrvate Republike Srpske? Dakle, nam to odgovori. Od tri ministra Hrvata u Republici Srpskoj, sva tri Hrvata su Dodikovi Hrvati. Od 8 izaslanika u Vijeće naroda, gdje se štite vitalni nacionalni interes, 4 ili 5 su izaslanika Dodikovi Hrvati. A s njim je prijatelj Čović sa ovim tamo. I HDZ Bosne i Hercegovine. I s Vučićem. Da. Ali o tome niko ne priča. Zato moramo razlučiti jednu stvar. Ili neko priča o konstitutivnosti Hrvata na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, što mislim da je predsjednik rekao šta je stvar kad je pitao Hrvatska stranka prava, ili o konstitutivnosti i pravima Hrvata na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine. Ako govorimo o prostoru Federacije, što govore stvarno političari iz Hrvatske, od ministra vanjskih poslova, predsjednika vlade i svih tih političkih analitičara, niko ne spominje Republiku Srpsku. Ali je pošteno reći da Srbi su nas pošteno istrijebili, pobili, protjerali, napravili genocid nad Hrvatima i Bošnjacima, protjerali i ne daju da nam se vrati. Oduzimaju nam imovinu.
Vidjeli su, oduzimaju nam imovinu. Ruše ponovo grade autoputeve i to je DP spriječio, ali dobro. Prema tome, on treba reći, gospod draga, tamo je završeno u Republici Srpskoj, nemamo šta tražiti. I zato Dodik cijelo vrijeme podgrijava ovu situaciju, da se ne dira Republika Srpska, da ta, kaže, tamo i nema Hrvata i prebacuje problem i nudi nam treći entitet u Federaciji Bosne i Hercegovine. E sad pitanje za Raguža. Može i za vas. Treći entitet, da. Ali ajmo malo pitati onda i na ovom dijelu takozvane Republike Srpske, što je sa Hrvatima iz Kotor Varoši, što je sa Hrvatima iz Prijedora, što je sa Hrvatima u Briševu? Jel misle u tom trećem entitetu pa da imaju Hrvati trećinu, pa da imaju trećinu Bošnjaci, pa trećinu Srbi? Pa ne bi li to bilo pošteno kad im već nismo uzeli Banja Luku u 95. Sad ste spomenuli, to sam mislio spomenuti. Izvolite. Pošto su sad izbori, a imamo i raznoraznih obljetnica, malo prije ste spomenuli, predstavnici Hrvatskog narodnog sabora, prije svega i HDZ-a, polažu pale svijeće, polažu vijence i prilikom svakog tog obilježavanja, stradanja Hrvata u ratu i civila i vojnika, oni pozivaju kako niko zbog toga nije osuđen, kako nije niko procesuiran i kako, jer ako je neko procesuiran, da je to jako malo, da nemamo ove zapovjedne odgovornosti, tako. Pa za Boga, ljudi, 20 godina za redom, od 2002. do dan danas, a i danas je, ministar pravde Bosne i Hercegovine je Hrvat. U zadnjih 8 godina profesor latinskog, Hrvat, ministar pravde. 20 godina za redom, i to iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. To je njegov posao. A molim vas, tužiteljica, glavna tužiteljica, gospođa Gordana Tadić. 3,5 godine glavna tužiteljica. Pa što nije pokrenula tužbu? Druga stvar, što nije pokrenula? Ko nam je skuhao ovo sa pilotima na Petrovačkoj cesti? Pa Milorad Dodik i takozvana Republika Srpska. Sad ste vi spomenuli Briševo. Vodstvo HDZ-a, predsjednik do predsjednika, nikada nije bio u Briševu, gdje je stradalo 61, čini mi se, ili 63 Hrvata. Strašan zločin. Nikad. Znači, nikad. A u nekim mjestima bili su, recimo, brigadni general Miro Grabović, ona je redova na paljanju svijeća. Ja bi da se osnuje neki odbor za takvo obilježavanje, za paljanje svijeća, njega treba staviti na čelo takvog odbora. To slično i Čipe govori kad zapravo kritizira Medvedovu politiku. Gospodine Raguž, što je sa tom ljevicom u Bosni i Hercegovini? Ima li tamo neki možemo, ne možemo, Komšići, ljevica, partizanija, titoisti, protivnici Blajburga. Čini mi se da taj Komšić i njegovi jednako mrze Blajburg kao i Dodik. To smo već i vidjeli. Gledajte, u Bosni i Hercegovini imamo ove znake ljevicu koja je nama, koja nam pravi najveći problem, tako da kažem. Kako ja vidim dole na ovu našu ljevicu? Ja vidim na tu našu ljevicu na taj način da to čine jedne stranke koje vide Bosnu i Hercegovinu kao unitarnu državu bez Hrvata, gdje se Hrvatima trebaju oduzeti sva prava. To je taj neki građanski koncept. Znači, to je unitaristički zapravo koncept, a ne građanski. I ovdje želim reći jasno. Najveći bošnjački radikali nisu ni u SDA, ni u ovim nekim strankama za koje se kara su muslimanske, bošnjačke, nego su isključivo u strankama ljevice. Već viđeno i u Hrvatskoj. Zašto sam zvao ponovo Zvonka Jurišića? Pa evo, vidjet ćemo jedan telop, ako je režija pripremila. On je zaista, kad sam ga predstavio, najaktivniji zastupnik u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke, kao što vidite na ekranu, čovjek se javio 131 puta, a upravo je, čini mi se, toliko, koliko je bila, 31 sjednica, Zvonko, koliko je bilo. A ima, recimo, vidite ove gore HDZ-ovce, niti su došli na sve sjednice. Neki su se javili 0 puta, ne neki, nego njih 4-5. Neki su i zastupnici u Domu naroda Federacije, pa se nikako ni tamo nisu javljali za riječ. Vidimo i ova takozvana konkurencija, nisu baš agilni. Gospodine Jurišiću, pa vi ste se javili za riječ isto koliko i cijeli HDZ, svi vijećnici zajedno.
Ovi drugi, neki vidimo, republikanci 15, ajde HDZ 90 ka 121, to je skoro ko vi, ali nije bolje od vas. I vidimo ovdje još jedan HSP, 112, i molim vas usput da mi objasnite te priče o 3, 4, koliko HSP-a. Pa zar ta bolest postoji u BiH? Pa nažalost da, vi ste vidjeli tu ovu listu za županijsku skupštinu kako izgleda. Na toj listi imate, vidite, 3 HSP-a, pa ste me malo prije, pa sam rekao da ću vam to pojasniti u studiju, pitali kakve su sličnosti i razlike između nas. Postoji jedna jedina razlika između nas. Hrvatska stranka prava BiH, čiji je predsjednik gospodin Nikola Raguž, se prijavila samostalno na izbore, platila kotizaciju za sudjelovanje na izborima u iznosu od 25.000 maraka na razini 100.000 kuna i prikupila sve potrebne potpise da se prijavi na izbore od razine županije do države Bosne i Hercegovine, što je trebalo 5.000 potpisa. HSP, Ante Starčević i HSP Herceg Bosne i Bosne i Hercegovine, njima je HDZ Bosne i Hercegovine dao 25.000 konvertibilnih maraka, pa je još i ovome HDZ-u Herceg Bosne i Bosne i Hercegovine prikupio 4.500... Kako se to daje? Kako oni to daju? Pa sad evo ne znam točno kako su im dali iz ruke i u ruku, ili su im prebacili sa stranke na stranku, ili je to dao neki sponsor, u tome ne znam. To će vjerovatno utvrditi izborna komisija Bosne i Hercegovine. Ti HSP-u koje sam spomenuo, oni imaju obavezu i dužni su HDZ-u. Mi nismo dužni HDZ-u. Zato slobodno i pričamo i slobodno istupamo. Znači, ali opet ste i odgovorni, jer ne razjedinjujete tamo pa da vam mogu reći e sad radi vas je dobio Komšić. Što sad ne mogu reći? Ne, tako je, upravo. Znači, mi smo, znači kad u pitanju nacionalna politika, možete rekli, mi smo tu zajedno. Tu je bez... Ali ove neke devijacije od društva što sam ja spomenuo malo pre. Ne, ja o tome pričam. Ja pričam o nepravilnostima u službi za zapošljavanje, Zavodu zdravstvenog osiguranja. Ali da ne govorimo samo, neću ja braniti samo, evo, neću braniti HDZ, ali ajmo malo ovi republikanci. Spominjali ste Alumini. Imali njihovih prstiju preko nekih odvjetničkih ureda? Ne, da je tako. Vi to znate, pa hoćete da vam... Pa ne znam, ja pitam. Da, kažem. Znači, da. Mislim da je to dopredsjednik Hrvatske republikanske stranke, da je on bio, znači, vanjski suradnik njegov odvjetnički ured sa Aluminijom. Taj Aluminij koji je galopirajućim koracima propadao, otišao u dug u razinu 420 miliona maraka, jeli, i tako propadajući Aluminij svaki mjesec je isplaćivao odvjetničkom uredu ili nešto radio ili ništa ne radio, a vjerovatno ništa radio, 6.000 konvertibilnih maraka. Pa to nekoliko godina trajalo i to su, ne znam točno koliko, ali to su jako značajna sredstva. Tako da, što je rekao gospodin Slaven, od njih niko ne živi od politike. Pa da, ne može se svak zaposliti u HT Eronet. I to bez natječaja. Budete dovedeni. A podržava ih Raguž, je rekao Nikola, ne Slaven, da ih podržava Most. A pogledajte sad bisera politike. On je super talent Mosta. On se zove Zvonimir Troskot. On ne zna razliku, ali priča o BiH, između Zuluma i Halala. To ćete mi vi poslije objasniti njemu. On ne zna da se Host treba poštovati. On čak govori o specifičnom naglasku hrvatskih zastupnika kakvi god bili iz BiH u Hrvatskom državnom saboru. Vjerovali ili ne? Pogledajte. Ko su ova dvojica koji su sad govorili? Ko ste vi? Pa čujem po naglasku da ste iz Bosne i Hercegovine. Dobivate. Događa se politički halal nad hrvatskim narodom. Ti tri ljudi se kasnije eliminira i kazneno procesno ih se procesuira. Ja zaista ne znam ko Troskotu piše šalabahter. Mogu pretpostaviti da je možda riječ o gospodinu Raspudiću, ali... Dajte mu objasnite, šta je to, vi ste iz Stoca, mislim, zna to je Juriš, znam i ja, maka sam iz Zagorja. Šta je to halal? On je htio reći da rade ova neka ekstremni Bošnjaci zulum nad hrvatskim narodom. Pretpostavljam da je to htio reći, a on kaže rade halal. I sad to se možemo malo išprdati. Šta je halal, a šta je zulum? Dajte za Troskota, to on ne zna. Šta je halal? Šta je halal? Šta je halal? Znači, ovo što rekao veze s vezom nema. I ovo je zaista smiješno. Ali on govori o BiH.
A gledajte nešto. Ja dobro, sam, vi nećete ja ni komentirati. Ma ne, ja sam, halali ćemo ti to. Da, halali ćemo ti, da. A ja sam tužan kada ovo vidim. Znači, kad se on ovako obraća prema našim zastupnicima iz Bosne i Hercegovine, pa ja imam osjećaj kao da on želi reći šta ćete vi tu, da mi tu uopće ne trebamo biti. Takav se dojam stječe. On misli, možda je htio reći, nisu vam evo dali, niste se javljali pa se sad javljate, ali ako je i to htio reći, trebao je malo drukčije šalabahter pročitati. Gospodine Jurišiću, imate tri kandidata koji mogu vrlo dobro proći. Jedan ste vi, u studiju ste. Drugi je kandidat, da ih ne zaboravimo, Mario Pejić, izuzetni profesor koji sigurno ulazi u županiju skupštine u Posavini, jel tako? A tu je jedan povratnik hrvatski, Tihomir Šarac, koji je zapravo jedan favorit u utrci za skupštinu županije Hercegovačko-Neretvanske. Što možemo o njemu? Evo, dajte vi o Pejiću, pa nek nam nešto o Šarcu kaže Raguš. Ma gledajte, sami ste rekli, gospodin Pejić je profesor, bio je u jednom mandatu i ministar prosvjete u Posavskom kantonu. Jedan vrlo česti čovjek, iskren Hrvat, pošten, koji živi u Posavini i živi od svog rada i znači želi slobodno izražavati svoju volju, političku i volju hrvatskog naroda u Posavini prema drugim narodima. Oni su čak poslali jedno priopćenje, malo prije predsjednik o tome govorio, ja, kad je gospodin Čović došao u Republiku Srpsku pa je rekao tamo živjela vam, jeli, čuvajte Republiku Srpsku, oni su poslali priopćenje i predložili ili županijskoj skupštini, ne znam, ili općinskom vijeću u Orašu, pošto on tamo vijećnik u Orašu, da se njemu tamo, da ga se proglasi persona onog rata za ta područja. Evo, znači, kad čovjek tako nešto jeli, iznese, nakon takvih nekakvih izjava, evo, nećemo o tim izjavama komentirati, vidimo ovdje i u ovome prilogu, čovjek, on govori nešto protiv HOS-a, protiv hrvatskih branitelja. Pa kako, kad govorite o HOS-u, ljudi moji, u HOS-u kad govorite trebate ustati na noge i govoriti o HOS-u. On jeste stajao tamo. Ali pogrdno se izražavati o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, pa i o HOS-u. Evo ja ovu priliku pa koristim. Milanović isto kaže kao i Dodik da treba negdje... Dodik se zahvaljuje Milanoviću kad kaže da treba baciti ploču HOS-a iz Jasenovca. Tako je. S takvima imamo posla. A ja samo želim iskoristiti kad smo spomenuli HOS. Jel? Ja sam sinoć bio u društvu u mom rodnom mjestu Zagorju kod Posušja, gdje sam ja rođen, u društvu hrvatskih branitelja, kninskih uznika i HOS-ovaca. I ovom prilikom ih pozdravljam sve. Oni sigurno gledaju ovu emisiju. Evo ja isto od srca, momci, vi ste najbolji. Idemo sad dvije riječi o Šarcu. Znači, ljudi se i vraćaju. To je naš Tiho, mi njega zovemo naš Tiho, to je naša legenda. Čovjek koji je u HSP-u prošao sve, koji je bio šef kampanje generala Glasnovića kad je ušao u Sabor Republike Hrvatske, koji je bio šef kampanje i doktora Zvonke Jurišća kada je postao premijer županije Zapadno-Hercegovačke. Čovjek je razočaran bio sa cjelokupnom situacijom ovdje i stanjem i otišao je za Njemačku. Ja sam ga zamolio Tiho, molim te, dođi, pomozi nam dole. Znači, treba nam tvoje iskustvo i znanje. Dođi Tiho, čovjek se odazvao, bez ikakva interesa došao je i stavio se na listu Hrvatskog narodnog sabora. I evo, pred kraj emisije, nakon toga porečenica za kraj, da vidimo jedan izuzetan dio današnje presice Ivana Penave, bez cenzure, drugi vjerujem to nisu objavili, gdje predsjednik Domovinskog pokreta govori o promašenosti politike službenog Zagreba ili politika, više dakle vlada, prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Najveći krimen je zapravo na administraciji Hrvatske države, Hrvatske vlade, gospodina Andreja Plenkovića. Imali su jake karte u rukama, karte koje su naslijedili. Karte u obliku Washingtonskog sporazuma koji je potpisao pokojni hrvatski predsjednik Franjo Tuđman sa pokojnim Izetbegovićem. Imao je Daytonski sporazum, imali su Hrvatsku vojsku i HVO koji je zajedno u jednom dijelu i s armijom BiH doveo do mira i oslobađanja teritorija u Bosni i Hercegovini i imao je
Andrej Plenković nasljeđe čvrstog savezništva sa Amerikancima. Uz tu činjenicu naslijedio je on i njegova administracija, gospodin Plenković, i status kandidata, odnosno člana Europske unije i NATO saveza. Karte tako jake kakve nema nijedan drugi narod u Bosni i Hercegovini. I umjesto svojim autoritetom i s tim kartama da smo razigrali situaciju na način da smo osnažili nazočnost gospodarsku Hrvatske na području Bosne i Hercegovine, da smo na temelju sporazuma kojeg imamo sa federacijom i sa Bosnom i Hercegovinom ojačali vitalne interese svoje države i svoga naroda, da smo utjecali da imamo labav prekogranični režim, da smo zadržali ljude u prostoru i naselili ih, što smo mi napravili? Isto što i u Hrvatskoj. Mi imamo tako krut vizni režim, odnosno pogranični režim, da vi ne možete ni kilu krumpira prenijeti preko granice, a kamoli pršut ili livanski sir ili bilo što drugo, kao da nije riječ o jednom narodu, nego kao da su nam to najgori neprijatelji. Vi imate zatvorene tvrtke, pogone, vi nemate gospodarsko ulaganje Hrvatske u BiH, imate samo glumatanje kroz sitne novce, kroz pomoć kulturnim društvima, religijskim ustanovama, tiskanjima knjiga i tako dalje i tako dalje. Vrijeme je surilo. Za kraj, evo prvo Jurišić pa Raguž. Znate što mi je fascinantno? Pa ne bi bili ni u nogometu, ni reprezentacija ne bi onako tukla Dansku i da ne govorimo bila druga na svijetu, da nam nije Hrvata iz Bosne i Hercegovine, da nije Dalića i mnogih igrača, da nije njihovih korijena u zemlji pradjedova, to je broj jedan. Broj dva, Rakitije. Kad je Tuđman išao Rakitije. Pa da. Prvi hrvatski redarstvenik, 1800 ljudi od ozdola. Velimir, oprostite, Ante Staričević rekao, znači, lakše mogu oni bez nas nego mi bez njih. Razumio, Zvonko? Evo ja bi... Vi ste iz Posuša, to vam je Penava. To su... Penava je susjed, on je iz Batina. On je iz Batina, joj. Radošu popiti kavu s njim kad dođe dole. Ali vidite, ima problema i on. Ja sam došao, imam ćerku u Zagrebu i danas i ponio sam joj neke stvari ove kojima on govorio, a koje se ne smiju nositi preko granice. Ali mi je car ni gledao samo gepek, nije mi gledao iza sice. Imao sam neke... Vjerovatno da je vidio, ne znam, ja ponio sam neke hrane, malo vjerovatno bi ih oduzeo tu na granici ili bi imao problema. Strašno. To je sumrak politike. Tako je koju vodi. Nema granice, ne postoji granica. E, ali u Bosni i Hercegovini, znači, poruka je moja da se okanemo politike Milorada Dodika, da politički otoplimo odnose sa Bošnjacima u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer ne možemo riješiti bez njih naše pitanje. Znači, a pozivam Bošnjak, ovi sako, pogotovo koji u izbornoj kampanji vode jednu oštru politiku prema Hrvatima, pozivaju se čak i na džihad, jel? Ne treba im to. Znači, samo razum može pobijediti i s jedne i s druge strane i pošteni razgovori uz posredovanje međunarodnih predstavnika, a prije svega Vašingtona ovdje. Znači, mi moramo težiti čim prije da uđemo u NATO, pa onda tek u Evropsku uniju. Drage Hrvatice, Hrvati, 2. listopada su sudbonosni izbori u Bosni i Hercegovini. To slobodno mogu reći. Pozivam vas da budete mudri, da budete ponosni između kandidatkinje Hrvatskog narodnog sabora i kandidata X. Birajte kandidatkinju Hrvatskog narodnog sabora, nemojte birati po savjesti. Izađimo na izbore, neka vide da nas ima. Hvala lijepa, gospodine Raguž, Nikola. Hvala lijepa i vama, doktore Jurišiću. Zvaću ja vas opet. Želim vam uspjeh i želim uspjeh Hrvatskom narodnom saboru. I evo i hvala vam što ste došli iz Hercegovine. Lijepo. Pozivam također Hrvate da izađu u što većem broju, glave skupa, neke stvari koje nam se međusobno ne sviđaju u drugi plan. Budimo zajedno, budimo jedno veliko hrvatsko srce kao što je to i u sportu. Zajedno
i Zagreb, i Mostar, i Srednja Bosna, i Posavina, svi krajevi Bosne i Hercegovine gdje ima Hrvata, a protiv svih onih, bilo da su iz Banja Luke ili Sarajeva, koji nam ne žele dobro. Doviđenja.